Palčići su dan pred Novu godinu imali svoj koncert, negdje poslije 20 i kusur godina došli smo da upoznamo Sarajevo sa našim bivšim najljepšim pjesmama. I to je bilo prekrasno, to je bilo fantastično. Pet kamera je to snimalo, to se emitiralo ne znam koliko puta, repriziralo na televiziji. Onda nas je zvao gospodin Ibro Spahić, naime donio nam informaciju da su Palčići dobili nagradu Sloboda. Nagrada Sloboda se dodjeljuje, to vi možda znate bolje od mene, istaknutim borcima za slobodu, za mir, za bratstvo, za ljubav, za toleranciju, za ljudskost, za tako. I sad to kad smo dobili, bilo je veliko iznenađenje, ali sam vidio o čem se radi. Ne postoji u svijetu primjer da su djeca cijeli rat pjesmom branili svoj grad, svoj Sarajevo i svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. I onda je bilo sve jasno, to je da plačeš od toga da se neko sjetio da su ta djeca pod kišom granata od Marin dvora prošla cijelo Sarajevo do doma RTV i da bi uradili, oni su uradili. A uradili su mnogo. Oni su svaki dan reprezirani sa pjesmom Ja volim svoj grad, svoj Sarajevo, ne dam kamen zemlje ove, budi čovjek, ti si zloča ovog rata, nemoj pucat na mog brata. Tako ono su bili krasni dječji stihovi, neke poruke koje su bili tampom toj agresiji, tom ruglu koje nas je maltretiralo, zadesilo. I hvala Bogu sve je to stalo. Sad je prošlo nekih 20 godina. Sad je samo pitanje koliko smo mi zreli da ovo vrijeme koje je došlo vodimo ka boljitku, ka napretku. Ali to su neki novi zadaci koji su pred nama. I Palčići imaju zadatke u tom smislu. Evo, mi smo sad počeli s ovim koncertom, mi ćemo ga dizati na jedan umjetnički i društveni nivo. Prvi zadatak je da damo koncert u Zagrebu, u Lisinskom, a onda idemo u Beč. Dakle, mi idemo osvojiti Beč, ali ne na foliransku priču, nego dobar, kvalitetni program. Mi naime u Beču imamo, naime iz Beča imamo poziv za koncert u Beču još za vrijeme rata. Mi nikad nismo mogli otići jer je Sarajevo bilo blokirano. Evo sad ćemo iskoristiti taj poziv gradonačelnika i nadam se uspješno realizirati taj mirnodopski pjesmom poziv na Beču. Današnji koncert je, mogu reći, jedno naše veliko slavlje ovih dana. Naime, Palčići ovih dana primaju nagradu Sloboda, zbog čega smo izuzetno ponosni, sretni, zahvalni. Evo, to su neke riječi koje mogu trenutno reći onako duboko iz duše, da kažem. Jer kad se sjetim tih vremena, kad smo kao djeca bili, znači moram reći, nismo bili ni svjesni što se sve događa. I onda je krasno kad danas vidimo da je to ne samo netko primijetio, nego daleko, da je to cijeli svijet vidio i da se to danas vraća, da je tu nagrada Sloboda koja govori da smo zbilja nešto jako dobro radili, da je ta pjesma i taj ples, taj prkos dječji bio jako jedna pozitivna stvar i da smo sve dobro radili, dobro činili. Yeah!
cijenjeni gospodine Olujiću, šta je još pokazao period od kako ste obnovili Palčiće ovdje u glavnom gradu Bosne i Hercegovine? Koliko vas danas ima? Danas nas je 100-tinjak. U ratu nas je bilo negdje oko 150. Na audiciji posle rata bilo je 1000 djece je došlo, mi smo primili 20-ak. Negdje kad je rat završio, ta napačena, namučena i gladna djeca Sarajeva sa mnom su u dva autobusa otišli besplatno na ljetovanje i odmor na more. I onda se desilo ovo što se desilo, nije nas bilo zajedno, ali smo bili u srcu, zajedno obnovili smo ovo. Sad imamo neku novu generaciju i moram reći imamo njihove mame i tate koji su bili Palčići i oni su na ovom koncertu, bit će i večeras, a i snimali su za ovaj koncertski scenarij nešto. Divna jedna stvar da djeca i roditelji pjevaju zajedno. Ova je generacija, ona još se mora kompletirati. To kad sam govorio idemo na Beč, to znači da ćemo morati popravljati audicijom, ćemo morati popravljati strukturu. Ne tako da nekoga potjeramo, nego da dobijemo timove po vrijednosti. Znate, mi smo recimo za vrijeme rata pjevali na lijepom plavom Dunavu. Sad to još umjetnički ne možemo uraditi, ali nadam se da ćemo za koji mjesec, kako bude taj upis interesantniji i kvalitetniji. Ima staro, gotovo matematičko pravilo da je od 110 su izvrsni pjevači. Ja moram reći da za Sarajevo to pravilo ne vrijedi. Ja već sada imam 20 odlični i nešto, znate. Dakle, Sarajevo je poznato kao zdrava pjevački, zdrava sredina koja ima tradiciju. Zdravo, kako se zoveš? Ja sam Ajša Sefić. Ajša, koliko godina imaš? Ja imam 8 godina. 8 godina? Da. Koji si razred? 3. Kakva si učenica, Ajša? Pa, super, učiteljica kaže da sam ja najbolja učenica. Bravo! A time što si u Palčićima, to ti ne ometa nastavu, jel? Ne. Stigneš sve i nastavu i Palčiće? Da, ja usput idem i na ples, treniram ples i sve stignem. Od kad si u Palčićima? Pa, od prošle godine sam. Pa ti su već sve naučila, sve pjesme? Da. Koja ti je najdraža pjesma? Najdraža mi je pjesma Ja volim Sarajevo. Kako ide ta pjesma, da me podsjeti malo? Među gradovima grade slavni, među ljubavima grad ljubavi. Evo ti moje. Evo ti moje srce cijelo, volim te, volim Sarajevo. Bravo, bravo, bravo. I tvoja drugarca je u Palčićima, koliko dugo? Pa, oko 3 mjeseca. Pa jesam stigla sve naučiti za ta 3 mjeseca, sve pjesme, koreografije? Da, jesam. Inače, koliko imaš godina? 12. Kakva si učenica? Odlična. I tebe ne ometa to što si u Palčićima, ne ometa ti nastavu? Ne ometa. Jesu sve petice u pitanju? Pa ima možda 2/4, ali ostalo sve. Sve je to za učenike, jel tako? Da. Kako se sviđa rad sa gospodinom Slavkom, Milanom? Pa prelijepo je, uopšte nisu strogi i uz njih uspijemo sve da naučimo i postignemo. Koja je tvoja najdraža pjesma? Pa moja najdraža pjesma je Ne dam kamen. A na koju pjesmu onako publika najbolje reaguje? Na koju pjesmu publiku dignete na noge? Pa ja mislim da je to Ne dam kamen i ja volim Sarajevo jer je Ne dam kamen stara pjesma a ja volim Sarajevo, naravno radi se o Sarajevu. Bravo, bravo. Koliko ti imaš godina? Ja imam 10 godina. Koliko dugo si ti u Palčićima? Pa već 1 godinu, tako. Ti si sve naučila sigurno? Da. Da. Najdraža pjesma? Pa meni je isto najdraža pjesma Ne dam kamen, to ne znam moje. Ta pjesma ima i specijalnu koreografiju, je li tako, specijalni ples? Da. Zato je posebno draga i publici i svi je znaju. Da. I što se tebi sviđa, evo, posebno u radu s Palčićima, sa Lanom, s gospodinom Slavkom? Pa zato što smo isto upoznali nove drugare i Lana i profesor Slavko nisu tako strogi, on nas nauče nove stvari i pjesme i primjer kao jedna pjesma Nasilje nije hrabrost, to ćemo svima kao poruku neku dati, da im pokažemo da nasilje baš i nije dobro u našem svijetu. Jer... Jesi li prije pjevala u nekom dječjem poru? Ne baš. Ni u školi?
Ja sam u škole, da, u školi sam. Ti? Ja se zovem Ana Marija i imam 10 godina. Ana Marija, što se tebi sviđa u Palčićima posebno? Pa, meni se sve sviđa, a najviše mi se sviđa što smo upoznali nove prijatelje i što učimo uvijek nove korake i pjesme i tako. Koja je tvoja najdraža pjesma? Pa moja najdraža pjesma je Ja volim Sarajevo, jer govorimo o našem gradu Sarajevo i... I tebi ne oduzima puno vremena nastup s Palčićima, u školu sve stigneš? Da, stignem sve i poslije škole malo odmorim pa onda idem na Palčić. Kakva si učenica? Odlična. Vi ste prepoznatljivo lice i prepoznatljiv glas Palčića. Svojevremeno ste u ratu, u toj košmarnoj borbi za opstanak u Sarajevskom obruču, pjevali upravo u Palčićima. Danas ste desna ruka gospodinu Olujiću, a on dodaje i srce i duša Palčića. Pa, moram reći da ta ljubav između djece i mene je obostrana. Naime, ja sam se nastavila baviti tim poslom, da to tako kažem, meni je to prešlo u posao, ja danas živim taj posao, živim tu glazbu i taj ples, živim s tom djecom. Tako da, zato kažem, ljubav je obostrana, mi nekako se razumijemo, veliki smo prijatelji, što mislim da se prepoznaje kroz pjesmu, kroz ples, na sceni, na našem koncertu, to publika vidi, to djeca osjete, jer, kako kažu, djecu ne možete prevariti, ne? I to se onda točno vidi kad oni pjevaju, kad plešu, ta emocija, ta snaga, ta ljubav. Rodnu grudu
imamo dobre pjevače, imamo dobre glasove, ali nemamo puno horova gdje se njihov glas može čuti. Tim više i vrijednost Palčića ponovo u Sarajevu. Da. To je stvar grada, znate, recimo mi imamo sad vječki hor u Zagrebu, zove se Zagrebčanke i dečki, kad je festival, ne smijem reći koliko to bude horova, znate, to treba iznjegovati tu tradiciju. Ovdje za sad su 2-3 hora, mi kad završimo ovo, mi ćemo pomoći toj strukturi da se malo više popravlja brojno. Recimo sad mi vodimo jednu veliku kampanju koja se zove Nasilje nije hrabrost. To smo već dogovorili sa nekoliko televizija, dogovorili smo sa MUP-om. Mi ćemo sad ići po školama, voditi tu akciju, a ona će biti umjetnička, pjevačka, plesna, djeca će pisati stihove. Kroz to ćemo svi biti jači za neku dobrotu, za neku kulturu, za neki ljudski odnos prema prijatelju, prema vršnjaku, prema ženi, prema starijem. Znate, i to će nas iznijeti u tom umjetničkom smislu, da ćemo na taj način dobiti neke nove horove, neke novu djecu koja će u umjetničkom smislu popraviti ovu situaciju. Pa mi se jako trudimo da prenesemo važnu poruku, jer dječje pjesme su nešto što ulazi vrlo brzo u uho. Djeca to slušaju u autu, djeca to slušaju u kući, u vrtiću, u školama, i zato je važno da su te pjesme poruka, jer djeca to onako kroz igru nauče i onda zbilje im to ostane. Kad naše pjesme govore nasilje nije hrabrost, govore o dječjim pravima, da dijete ima pravo na igru, na školu, na znanje, znači sve su to neke poruke koje mi usađujemo od rane dobi naše djeci.